Naš grad u proteklih godinu dana nepovratno se mijenja, razvija i raste. Više nego ikad prije u bližoj povijesti možemo se zadovoljno osvrnuti na godinu iza nas i reći moguće je. Aglomeracija nam donosi novi komunalni standard ispod, ali i iznad površine. Rekonstruira Karlovačke ulice i otvara nove perspektive. Na aglomeraciju se nadovezala rekonstrukcija vrelovoda za što kvalitetniju uslugu i stvaranje novog sustava koji će u skoroj budućnosti do karlovačkih domova donijeti zelenu geotermalnu energiju. Izvodili smo i obimom manje, ali ne i manje značajne komunalne projekte koji život u zajednici čine kvalitetnijim. Dječje igralište na Maloj Švarči, rekonstrukcije u Krležinoj, Vrazovoj, Splitskoj, Nemičićevoj, naselju Marka Marulića, groblju Hrnetić, na Židovskom i na Vojnom groblju i još nizu mikrolokacija koje jedna do druge čine sliku grada. Gospodarstvenici su pronašli svoje mjesto u poslovnoj zoni Gornje Mekušje, rasprodanoj u rekordnom roku, a novi poslovni interesi pokrenuli proces aktivacije još veće i atraktivnije buduće poslovne zone Selce. Poduzetničke zone, vjerujemo, potaknut će dodatno razvoj gospodarstva i stvoriti nova radna mjesta. A državne investicije prate nas ulaganjem u infrastrukturu, rotor Logorište, obilaznica Turanj i nama najvažnije sustav obrane od poplava. U srcu grada obnavljamo Edison za prve filmske projekcije već uoči idućeg rođendana. Jer bez srca nema prave ljubavi, ljubavi za grad čiji su stanovnici, možda i više nego u drugim hrvatskim gradovima, posebno vezani za svoje ulice, trgove, parkove, šančeve i rijeke. I kad su mnogi mislili da nikad neće biti moguće, mi smo pokazali drugačije. Moguće je obnoviti Edison, moguće je obnoviti Zvijezdu, moguće je obnoviti Radićevu i objekte u srcu grada, udahnuti im novi život. Pripremni radovi na aglomeraciji u Zvijezdi su počeli. Ulice će dobiti novi izgled, a Karlovčani će se opet ponositi svojim renesansnim biserom kojeg čeka nova budućnost puna povijesnog i lokalnog sentimenta. Jednako tako osigurana su sredstva za konstrukcijsku obnovu Gradskog muzeja, Kamoda, Hrvatskog doma, kuće Slavka Mihalića, detalja koji Karlovac čine karlovačkim. I Tesla nam se vraća u grad kako ga i pripada, suvremeno i digitalno, čemu težimo i u drugim segmentima. Obnovi javne rasvjete, održivom odlaganju otpada, zelenim urbanizmom, korištenjem obnovljivih izvora, uvođenjem novih tehnologija u svakom smislu kako bismo doslovno i preneseno bili zelen, održiv i pametan grad. Dok gradimo i stvaramo, građanima transparentno omogućujemo da prate potrošnju svake kune koju izdvajaju za gradski proračun, za tvrtke, za ustanove, za svoj Karlovac. Jer grad su građani, a Karlovac Karlovčani. Projektiramo gradnju nove škole u Luščiću i 2 nova vrtića u Luščiću i Rečici. Naša budućnost je u mladima i obrazovanju, a naša sadašnjost u brizi za sve naše sugrađane, od branitelja i umirovljenika do mladih obitelji. Od zvjezdanog ljeta do zvjezdanog ljeta, od rođendana do rođendana, druženja na Foginovom, danima piva, adventu, proljeću u Karlovcu, Ivanjskom krijesu, Ceneru, zabavljali smo se u gradu susreta, gradu u parku, gradu pozornici i opet pokazali da smo mi Karlovčani usprkos svim nedaćama, potresima, pandemijama i u turbulentnim ekonomskim vremenima sposobni ići samo naprijed. Godina iza nas bila je zahtjevna, a i današnja situacija u bližem okruženju i globalna ekonomska kriza
pred nas stavljaju nove izazove. Dokazali smo da se zajedničkim snagama možemo nositi s najrazličitijim problemima i prilagoditi novim okolnostima. Zahvaljujući Vladi Republike Hrvatske, podršci Karlovačke županije i predanom radu svih djelatnika gradske uprave, gradskih tvrtki i ustanova, pokrenuli smo procese koji otvaraju nove mogućnosti. Poslovne, obrazovne, kulturne, sportske, te završili ili pokrenuli strateške projekte vrijedne 1,5 milijardu kuna. U tom smjeru nastavljamo uporno raditi svi zajedno, gradski sustav, privatni sektor i građani. S pogledom iza nas, posebno na posljednjih 6 mjeseci 2021. zakoračili smo hrabro u 2022. godinu s ambicioznim planovima, bez obzira na sve i usprkos svemu. Moguće je. Sretan ti rođendan grade.